I u vrijeme pandemije koronavirusa općina Petrijanec nije zaboravila na najpotrebitije, svoje starije i nemoćne mještane. Gerontodomaćice zaposlene u okviru projekta Zaželi pomoć u kući za starije osobe i dalje su na terenu, no uz pojačane mjere opreza. Ovih dana ne ulazimo u kuće kao što smo do sada ulazile, nego na pozive svojih korisnica. Dolazimo pred kuću da nam daju popis namirnica ili kućnih potrepština, lijekova, nabaviti topelate doma i eventualno čekove uplatiti na pošti. To sve u 5-10 minuta maksimalno i to bi bilo to. Mi dalje provodimo taj projekat samo u malo drugačijem obliku, dakle ne ulazimo više u kuće i prema preporuci naših partnera i posredničkog tijela, već dostavljamo kućne potrepštine i lijekove za sve koje se jave na broj telefona 714-769. Ovo je naravno odmah i poziv svima da se ne izlažu pretjerano, dakle izlasku van iz kuće, već da svi oni, pogotovo potrebiti i starije, samačka domaćinstva nazovu u općinu i da im mi dostavimo sve što im treba. Trenutno mi imamo 80-ak korisnika, broj korisnika stalno varira, dakle brinemo o 80-ak domaćinstva, iako naš popis govori da u općini Petrijanec imamo gotovo 235 starijih osoba od 65 godina. Kako bi im se osigurala dodatna zaštita, tvrtka Div Plastik iz Petrijanca donirala im je zaštitne maske s vizirima. Uz ovih 10 žena maske je dobilo i petero liječnika i medicinskog osoblja zaposlenih u tamošnjoj ambulanti. Na vrijednoj donaciji zahvalio im je i načelnik Posavec. Sad se nalazimo u našoj ambulanti gdje su donacije primile naše doktorica i stomatolog i ovakva pomoć je hvale vrijedna. To je njihov proizvod, dakle oni imaju tvrtku koja se bavi proizvodnjom filamenti i 3D ispisom i oni su zapravo napravili tu masku zajedno sa svojim partnerima. Došli smo na ideju praktički preko studentskog centra iz Varaždina koji je bio praktički osnivač da okupi više firmi iz ovog područja koja se bave proizvodnjom 3D ispisa i odlučili smo znači da isprintamo te maske i doniramo u prvu ruku znači medicinskom osoblju, a zatim i svim ostalim ljudima koji će to koristiti. Znači sama maska, certifikat je preuzet od jedne češke firme Prusa, koje je te maske izradio i poklonio također medicinsko osoblje oko 1000 nešto komada. Što se tiče samog proizvoda, proizvod je praktički naš, znači od same plastike i filamenata pa do proizvodnje. Jedino ovaj znači prednji vizir koji vidite na slici, on je doniran isto iz jedne firme iz Zagreba. Izrada svake maske traje oko sat i pol, a njezina proizvodna cijena je približno 30 kuna. To je FDM tehnologija koja koristi plastičnu nit za printanje. Mi smo ujedno i proizvođač plastičnih niti za printanje. Također smo osim maski donirali i količine filamenta koje smo bili u mogućnosti donirati znači školama u Vinkovcima koje također na 8 printera printaju znači maske za zagrebačke bolnice. Znači, u principu mi proizvodnju nastavljamo dalje. Do sad smo donirali 134 maske, znači Zavodu za hitnu medicinu i Varaždinskoj bolnici. Nastavljamo dalje, znači svakodnevno printamo i u toku ovog tjedna bude išla nova pošiljka prema bolnici i prema svim ostalima koji trebaju maske. Projekt Zaželi u Petrijancu se provodi još od 2018. godine i s više od 2 milijuna kuna financira se iz Europskog socijalnog fonda. Trajat će do prosinca ove godine.